Danas nam je tema ovog našeg okruglog stola kojeg smo, nadam se, zamislili stvarno kao okrugli stol, tako da se slobodno uključite kad god mislite da treba, ako imate kakvo pitanje. Tema je inteligencija u divljini i divlje u inteligenciji, susret prirode i prava, i ono što su najavile u sažetku i što mene posebno veseli je zapravo stvaranje jedne nove paradigme u pravu, o tome da zapravo pravo same za sebe imaju, sami za sebe imaju pojedini dijelovi prirode. Izvolite. Dobro, onda dobrovečer, dobar dan svima. Tako smo se nekako dogovorili da ću ja početi, kao što je Željka, naša draga Željka, rekla, sada smo zaključili da je dosta bavljenja ljudima, da tu nema kruha, pa ćemo se baviti nekim važnim stvarima, jel? Mislim, važnim, jel? Vjerujem da iz samog naziva možda niko ne bi mogao ni shvatiti o čemu je to zapravo riječ. Mi smo krenuli se baviti jednom pričom koja je za pravnike hereza, jer pravo naravno se bavi ljudima, stvoreno od ljudi, i naprosto gleda prirodu čovjeka i počinje od čovjeka i samo čovjeka i čovjek i čovjek i čovjeka, sve ostalo od čovjeka je korišteno, jel? To je osnovna hipoteza. Međutim, to apsolutno nije tako u zadnjih preko 10-15 godina. I naša priča zapravo se svodi na to kako postoji ulazak u jedan sasvim drugi paradigmatični pristup. Znači, dosta antropocentrizma i hajmo krenuti u nešto drugo, a to je biocentrizam. Tu imamo puno duhovnih, teoloških, raznoraznih pozadina, međutim, mi smo prvo pravnice, pa onda u tom smislu o jednom konkretnom aspektu cijele ove priče, a da opet vidite o čemu je zapravo riječ, pričat ćemo u koncentričnim krugovima, da vam što više pojasnimo ovo naše istraživanje u kojem smo krenuli. Dakle, odnos čovjeka prema ostatku živog svijeta, prije svega životinjama, biljkama, virusima, bakterijama, ali onda i o drugim dijelovima priroda, kamen, potok, jezero, rijeka, more. Načelno, kroz cijelu ljudsku povijest, sve to je bilo stvar. Znači, nešto što čovjeku koristi, ako nešto čovjeku koristi, čovjek ima vlasništvo nad time, pa čije vlasništvo, pa ko je kome nešto ukrao, prodao. Dakle, jedna apsolutno isključivo korisna svrha svega, pa onda i cijelog živog svijeta. Onda smo negdje, 19. 20. stoljeće, shvatili, to mi je sve uvod, jer naravno onaj najvažniji dio, samo da vidite način razmišljanja i zašto se mi bavimo paradigmama koje će imati vrlo konkretan učinak na pravni poredak i na naš svakodnevni život. Onda smo mi kao ljudi shvatili da ta priroda zapravo povratno nas ugrožava. Dakle, ne samo divlja životinja koja će nas napast, čega smo bili svjesni odavno od kad smo postali ljudi, nego smo shvatili da nekakvo zagađenje okoliša itekako ima povratan utjecaj na nas, pa smo krenuli u priču o prirodi kroz opet antropocentričnu paradigmu zaštita okoliša. Ali to je ljudsko pravo. Doduše, mi učimo da su to nova ljudska prava treće generacije, a to su već klasična ljudska prava, pravo čovjeka na zdrav okoliš. A to je moje pravo na zdrav okoliš, pa kada netko nešto onečisti, onda ja tužim drugog čovjeka koji je meni ugrozio neko pravo, i naravno pri tome moram dokazati da sam ja doista imala neku štetu od te ugroze. Priča o zaštiti okoliša je tu negdje trenutno generalno rasprostranjena na kugli zemaljskoj. Jučer je bio Dan planeta Zemlje, prigodno. Ali možda ste čuli, prije neki dan, 9. travnja, je Europski sud za ljudska prava, onaj u Strasburu, donio prvi puta presudu u kojem je proglasio utuživo pravo, dakle svi mi možemo tužiti svoju državu, u slučaju da država nije poduzela sve što je potrebno, da mi nemamo štetu od klimatskih promjena. Dakle, to je nešto nevjerovatno, govorimo o 9. travnju ove godine, danas je 23. travanj, kao što znate. Utuživo pravo na zaštitu od štetnih posljedica od klimatskih promjena, slučaj koji je potekao iz Švicarske, tu su puno pravnih tehničkih detalja, koji ima aktivnu legitimaciju, koji je smio tužiti, koji nije smio tužiti. Glavni problem je bilo dokazati da je netko doista imao štetu, osobnu štetu,
i sud nije prihvatio privatne tužitelje, nikoga, jer je rekao vi ne možete osoba A, B, C dokazati da ste vi imali štetu od klimatskih posljedica, jel? Osoba pojedinačna. Međutim, osim pojedinačne osobe, tužitelj je bila jedna udruga iz Švicarske i tu je sud prihvatio pravo, aktivna legitimacija je to ono kako mi nazivamo u pravu, ali hoće reći tko ima pravo tužiti, biti žrtva. I rečeno je da Švicarska jeste kriva, ali pazite, vrlo u uskom segmentu, zato što nije poduzela sve mjere koje su bile dogovorene, a u pravcu smanjenja štetnih emisija plinova. Dakle, govorimo isključivo o tome obavezi države što nije učinila to, pa je netko će trpiti posljedice. I dalje smo mi u istoj paradigmi. I nismo ništa promijenili. Govorimo o Vijeću Europe, dakle, europskom kontinentu. Ali, što radi ostatak svijeta? U koju paradigmu su ušli? A to je da postoji pravo prirode per se. Samo po sebi. Ne zato što ima povratni učinak na čovjeka pa sam ja sirota ugrožena, nego zato što priroda sama po sebi ima određena prava. I sad tu dolazim na taj centralni dio priče, ja ću ići malo šire, pa ću onda suziti kako bi Sandra mogla vam pokazati još konkretnije stvari koje već postoje u Hrvatskoj. Prvi primjer, Novi Zeland. Zašto Novi Zeland? Imam naravno puno papira jer tu ima puno čudnih imena, osim toga moram neke stvari pročitati i citirati. Zašto Novi Zeland? Radi se o prvoj situaciji na svijetu da je jedno područje dobilo pravo osobnosti. Područje prašuma. Kao što znate ili ne znate, Novi Zeland ima 5,5 milijuna stanovnika, ima puno maura i tako dalje. Od tih urođeničkih naroda postoji narod koji se zove Tuhoi, drugačije se piše, izgovara se Tuhoi. Oni imaju 40.000 stanovnika na Novom Zelandu, od tih 40.000, 4.000 živi još uvijek na tom jednom prostoru, to je sjeverni otok Novog Zelanda, ima otprilike 2100 km kvadratnih, to je prašuma. Krasne planine i tako, nije ko ovaj Gospodar prstenova jer je to puno više vlage, puno više biljnih i životinjskih vrsta, uglavnom prašuma, ali njihovo više stoljetno mjesto obitavanja, tu sad nećemo ulaziti u povijest, Britanci, otimanje zemlje, britanska kljuna, čije nije, pregovori, sve skupa. Međutim, u jednom trenutku je proglašeno nacionalnim parkom. Ko što mi znamo, znamo što je nacionalni park, kakva je takva zaštita i sve. Međutim, ovaj narod Tihoi koji od tamo izvorno potječe, ima jednu sasvim drugačiju životnu filozofiju. Oni kažu, mi kao ljudi nismo rođeni sa pravima, nego sa obavezama i dužnostima prema području iz kojeg smo potekli. Kažu, mi smo sinovi i kćeri izmaglice, mist na engleskom, i isto tako planine. Oni kažu, mi imamo duhovnu vezu sa cjelokupnim ovim područjem. Mi želimo sasvim drugačiji tretman ovog područja, da nam se vrati ono što smo mi stoljetno kako smo funkcionirali. I sad gdje je tu nastupio naravno spor između Novog Zelanda države i naroda Tihoi? U tome što Novi Zeland postupa kao što mi svi postupamo, moje, jel, moje vlasništvo, moj suverenitet, šta vi sad narod hoćete, uzeti tu zemlju? Ali Tihoi narod je rekao, ne, zemlja pripada sama sebi. Mi samo želimo da vi pravno priznajete da zemlja pripada samoj sebi, to njihovo područje, ne oduzimamo vlasništvo, nego samo da stvorite, da se mi vratimo u naš stari način postupanja. Kaže, mi nismo ljudi koji posjedujemo zemlju, mi smo ljudi od te zemlje. I tu su uspjeli dogovoriti sporazum, čisto kao način funkcioniranja politički, u kojem ne Novi Zeland kao država daje nešto, jer to je službeno vlasništvo u glavama još uvijek Novog Zelanda, međutim donesen je takozvani, govorimo o 2014. godini, znači prije 10 godina, te urevera zakon, kojim to područje nacionalnog parka prestaje biti nacionalni park i postoje samostalni entitet, priroda koja pripada sama sebi. Bioraznolikost, održavanje te prirode, sposobnost da opstane, brigu oko živih vrsta, bez obzira da li se radi o biljkama, životinjama ili naravno rijekama, odnosno vodnom dobru cijelog tog dijela, organizirana je način da postoji jedno samostalno tijelo u kojem ima više pripadnika naroda Tahoe, jedan dio državne vlasti i koje onda skrbi oko pravima i oko prava i održanja tog prostora. Sad nama čini pa dobro što to ima neke velike razlike od naših nacionalnih parkova, ali ima. Jer
prije kad je, i pokazat ćemo još na druge primjere i poslije na kraju u Hrvatskoj, kada nacionalnim parkom gospodari država kroz svoje javne ustanove ili slično, onda se primjenjuju propisi, ono što je najjeftinije, ono što je najbolje, a ovdje je temelj u priči ono što je najbolje za, moram pogledati ime, te urevera područje. Što skrbnici, mi, ljudi od zemlje, utvrđujemo i u konačnici pružamo puno veću zaštitu ovom području, jer ne razmišljamo što jeftinije, što je lagodnije nama ljudima, jer oni polaze od ideje da su ljudi, kao što sam rekla, koji imaju obavezu i odgovornost. Duhovna je priroda, način razmišljanja, izdvojeno je područje, nije direktno primjenjivo, ali samo da čujete, 2014. Novi Zeland, oni u međuvremenu tamo su razvili jednu jako ozbiljnu proizvodnju lokalnog meda koje je 2021. dobilo prvu nagradu na natjecanju u kušanju meda u North Carolini u Asheville u Americi. Nakon tog Teurevera područja dali su u Novom Zelandu pravnu osobnost, znači osoba rijeci 2017. godine, rijeci koja se zove Wanganui, i planini koja se zove Taranaki. Jasno da se radi o urođeničkim narodima i naravno o načinu razmišljanja koji iz toga proizlazi. Pustimo Novi Zeland. Ajmo na drugu stranu, Južnu Ameriku. Bolivija, Ekvador, Kolumbija, uzela sam tri primjera. Bolivija je 2010. godine, naravno opet u pregovorima sa lokalnim narodima koji tamo žive, vidite da je tu duhovno paradigmatski izvor takvog načina gledanja, usvojila nešto što se zove Zakon o majci zemlji, Pachamama, jel? Majka zemlja, Zakon o majci zemlji, a 2012. i okvirni zakon o majci zemlji i konceptu integralnog razvoja za dobri život. Ista je priča. Zemlja, područje koje dobiva određenu pravnu osobnost. Međutim, kod njih je bila malo drugačija priča, oni nisu imali namjeru neko konkretno područje označiti, nego reći da općenito zaštita zemlje i prirode treba kao interes prevladati nad svim gospodarskim interesima, prije svega nad iskorištavanjem fosilnih goriva i slično. Zanimljiv je bio proces, jako lijepi pregovori sa lokalnim narodom, krasan nacrt zakona, sve to dobro izgledalo, na kraju naravno država to zeznula, ova grupa lokalna izašla iz tih pregovara, država sama usvojila drugi tekst zakona koji se zove Zakon o majci zemlji, divno izgleda, ali kad vi uđete u to zakon i pogledate što se tamo stvarno na terenu zbiva, vidite da u tom zakonu zapravo piše da sve koncesije koje je netko imao na tim područjima i dalje ostaju na snazi i nažalost zbog toga što je Bolivija tako siromašna zemlja i živi od tog fosilnih goriva, zapravo ti zakoni nisu izvršili svoju svrhu. Neki segmenti su zanimljivi, ali u praksi, nažalost, nije provodivo i nije provedeno kako treba. Ono što je nama zanimljivo jeste da je Bolivija tim zakonom načelno stvorila ono što mi zovemo pučki pravobranitelj, ombudsman, za prava prirode. 2010. Nikad nije institucija osnovana, u 24. smo, jel? Eto, mislim, toliko o tome, ali kao ideja da bi trebao biti posebni zaštitnik prirode. To je Bolivija. Ali Ekvador, 2008. godina, prvi ustav na svijetu, ustav u kojem su sadržana prava prirode. Ima 5 članaka od 71 do 74 ustava Ekvadora koji izričito sadrži prava prirode, pa možda samo da vam kažem, priroda ili Pachamama, jel, to je sad taj isti jezik, kaže gdje se reproducira i odvija život, ima pravo na potpuno poštovanje svog postojanja i na očuvanje, obnavljanje, bla, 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 sve slično koji nas, ali pravo na vlastito postojanje. To je ono što je najvažnije u cijeloj priči. U Ekvadoru, međutim, stvar puno bolje funkcionira. Prvi case, slučaj ikada na svijetu, uspješan, ova rijeka Vilcabamba, naziv rijeke Vilcabamba, pa se i slučaj zove Vilcabamba iz 2011. godine, u kojem, što se zbivalo, ma gradili su cestu iz Vilcabambe prema Kvinari, neki dijelovi Ekvadora, ne znam, naravno, nisam bila. Imate slike, jako zanimljiva priča.
gradili cestu koji je kod nas i šta su radili, bacali su materijal u rijeku Vilka Bambu tamo, to je naravno podizalo korito, puno poplava, štete, problemi, utjecaj na okoliš. Međutim, poanta priče je da nitko nije tvrdio moja kuća je poplavljena, ja sam imao štetu, riba je ubijena, nego je izrečito lokalna grupa, udruga koja se bavi zaštitom okoliša, tužilo provincijsku vladu, provincije Loha, sa tvrdnjom ugroženo je pravo prirode, pravo rijeke Vilka Bambe da ostane netaknuta. Dakle, nije išla tvrdnja vi ste nas ugrožili, nego ugrozili ste opstojnost Vilka Bambe rijeke. Ustavna osnova, pred sudom. Dobili su case. 2011. sud je rekao to je inherentno pravo prirode koje proizlazi iz Ustava i pozvao se na takozvano načelo opreznosti. Posebno ga spominjem jer ga u Hrvatskoj još nismo inkorporirali niti u zakone, niti u sudsku praksu. Precautionary principle, načelo opreznosti, službeni prijevod je iz ugovora o funkcioniranju Europske unije, članka 191, pa je službeni hrvatski prijevod riječi precaution, opreznost, a ne oprez. U svakom slučaju kaže ovako, u vezi sa okolišem smatramo da se treba postupati na način da ne samo kada je sigurnost da će nastupiti štetna posljedica, već je dovoljna vjerojatnost. Što hoću reći? Onaj koji tuži ne mora dokazati štetnost. Samo učiniti vjerojatnim, da možda još znanost ne zna, ali to što mi kao ljudi spremamo se napraviti, možda postoje vjerojatnost da će ugroziti opstojnost nekog okoliša. Dovoljno. To je za nas pravnike kopernikanski obrat. Tuženik mora dokazati, a ne samo tužitelj mora dokazati. Samo učiniti vjerojatnim. Dovoljno da učini vjerojatnim, druga strana mora dokazati da to ne šteti okolišu. Koja je druga strana? Država. Ova pokrajina Loha, koja nije mogla dokazati, izgubila, osim što su morali nadoknaditi, vratiti u prvobitno stanje, svašta nešto što stvarno ima smisla sa restauracijom prirode, između ostalog, to sam namjerno izvukla, sve se to zbiva pod nadzorom njihovog ombudsmena, ono što mi imamo pučkog pravobranitelja, i jednu stvar koju je država morala napraviti, mora javno uputiti ispriku na četvrtini stranice lokalnog lista zbog toga što je napravila. Ok, Ekvador. Kolumbija, zaštita rijeke Amazone. Ok, znači nije neka egzotika, za Amazonu smo svi čuli. Amazona inače najviše u Brazilu, jel, ali 10% Amazone prolazi kroz Kolumbiju. Ok, 10%, ogromna je rijeka, 10% je kroz Amazone, to je inače 35% kolumbijskog teritorija. I u njihovoj presudi iz 2018. isto je aprilu bila 2018. Vrhovni sud Kolumbije je rekao rijeka Amazona, ne vi ljudi koji možda imate štetu, nego rijeka Amazona je subjekt prava i korisnik zaštite, pozvao se na takozvanu međugeneracijsku pravednost i mogućnost nastanka međugeneracijske štete. Nije važno ko je oštećen u ovom trenutku šta god da se tamo zbivalo, nego će to ugroziti generacije iza nas. I ne samo to, ponovo se pozvao i načelo opreznosti. Ovo je bio slučaj iz 18. Ekvador je bio iz 2011. Dakle, nešto što je već ustanovljeno, utvrđeno, imamo neke, sad tu ima puno pravnih detalja, ali ja vam pokušavam sukus da vidite što je bitno. Egzotika, Novi Zeland, Južna Amerika. Mislite da je egzotika? Kanada, Quebec, 2021. godina, rijeka Magpie, kao pita, kako se piše Magpie, jedna rijeka koja utječe u zaljev Svetog Lorenca, slučaj iz 21. godine. U čemu je bio problem? Opet nekakva lokalna kultura, oni Inu, uređeničko pleme koje je tamo postoje, odnosno narod koji postoje, imate dokumentarac o tom slučaju, o toj rijeci. Šta je bio problem? Jako bogata rijeka, zašto ne za kao hidroelektrana? Pa to je idealno, zatvori hidroelektrana, struja, pa razvoj svijeta, to je to što trebamo.
Međutim, naravno, ako tako napravite hidroelektranu, uništite prirodni habitat rijeke Magpie, tim više što se to isto dogodilo rijeci koja se zove Romaine, Romaine se piše Romaine, gdje su napravili hidroelektranu i naravno uništili bioraznolikost cijele ove priče. I sad ponovo dolazi cijela priča do sudova, ali i do zakona. Htjela bih vam samo pročitati koja onda po tom zakonu iz 21. ima prava rijeka Magpie, baš ćete umjesiti, pravo na život, postojanje i protok, pravo na poštivanje svojih prirodnih ciklusa, pravo na prirodni razvoj, zaštitu i očuvanje, pravo na održavanje prirodne biološke raznolikosti, pravo na obavljanje svojih bitnih funkcija unutar ekosustava, pravo na održavanje svoje cjelovitosti, i tek ovdje dođem, pravo na slobodu od onečišćenja, pravo na samoobnavljanje i obnovu od strane čovjeka, i zadnje, pravo na tužbu. Kako će rijeka tužiti nekoga, jel? I sad tu je ta priča, šta sad to znači, koje su to oblici pravnog subjektiviteta da bi rijeka mogla nekog tužiti, ali naravno priča o tome da se oforme skrbnici, određena tijela, lokalne samouprave, lokalnih plemena, lokalne države, svejedno, koje će skrbiti o cijelom tom ekosustavu i koje onda će u ime ekosustava tužiti ako je ekosustav sam po sebi ugrožen. Naravno, svi se mi onda pitamo, odlično, ali ako imam pravo na tužbu i ako ja imam neki pravni subjektivitet, onda je valjda rijeka i odgovorna za štetu koju počini, je li tako? Ako sam subjekt prava, onda valjda sam i odgovorna. Ako se rijeka izlije, napravi nekome štetu, mogu tužiti rijeku, jel? To bi bila logična priča. Naravno, izašli su van sa pričom, gledajte, ne, jer ima samo ograničeni subjektivitet, ne možeš tužiti rijeku. Svako koji se naselio blizu rijeke, gle, moraju sam znati da se rijeka može izliti, iz toga se izvukli smo se iz te priče, jel? Ok, Kanađani, to su neki čudni ljudi, ta Inu plemena, šta? Španjolska. Prva država u Europi koja je zakonom dala pravni subjektivitet u određenom segmentu Slanoj laguni Mar Menor. To se nalazi kao pored Kartagene. 135 km kvadratnih, znači laguna, more, voda, ribe, sve, more, neživo, ne samo živo i neživo, ali elementi prirode. Nije posve čovjek, kaže, ali ima neka pravni subjektivitet, ima pravo postojanja, pravo na evoluciju, na obnovu. Prvi ekosistem u Europi koji je dobio takva nekakva prava. Inače, čitala sam malo o tom zaljevu Mar Menor i kaže, sve probleme koje su tamo postojali, koga zanima će pogledati, ima i naše Trakošćansko jezero i moglo bi se taj model primijeniti kod nas. E sad, zašto ja to sve tako na široko pričam? I tu dolazim zapravo do svog kraja, iako imamo mi veliki, Hrvatska, jel? Zakon o zaštiti prirode, 250 članaka, zakon iz 2013. Nacionalni parkovi, rezervati, ovo, ono, sve to kako već je. Zašto uopće ići u tu paradigmu? Pogledajte, mi smo svjesni, ne ulazići uopće u duhovnu priču, sam da će opet još više spustiti na zemlju i približiti vama, ali onu jednu osnovnu stvar. Ako mi polazimo od zaštite okoliša i govorimo o stakleničkim plinovima i pravu koje su priznate vezano za to, mi smo svjesni da je Hrvatska mala točkica i da koliko mi stakleničkih plinova zapravo proizvodimo i super, mi to skupljamo smeće, razvrstavamo lijevo desno, ali što mi zapravo pomožemo cijeloj planeti kao Hrvatska? Najveći zagađivači su Kina, Indija, zemlje u razvoju. Kako njima pomoć, kao što kruži onaj famozan govor iz britanskog parlamenta, najbolji način pomoći je što prije razviti obnovljive izvore energije, nove tehnologije i jeftino omogućiti da zemlje u razvoju naprosto koriste tu obnovljivu energiju, jer naravno nećemo njima reći zatvorite vi industriju, jer sad zemlju moramo štititi, nego dajte im druge oblike energije. To Hrvatska ne može, odnosno rade znanstvenici. Ali što Hrvatska može? A to je može učiniti nešto u svom dvorištu. Mi smanjujemo svoje stakleničke plinove, ali nismo Bog zna šta za kuglu zemaljsku. Ali samo mi se možemo brinuti o svojem nacionalnom parku, o svojem habitatu, ono što je nama neposredno u dvorištu. To je ono što već postoje pravni modeli, koji upravo kažu, ako ti gledaš svoje dvorište, svoj nacionalni park na jedan drugi način, možeš umjesto da to bude u vlasništvu države i javne ustanove, jako je teško
javnu ustanovu natjera da nešto radi ako nema štete, nećemo pričati o hrvatskim politikama i o svemu tome, ali ovdje postoje neki zgodni modeli koji omogućavaju da jedno tijelo od lokalnog stanovništva skrbi o dobrobiti, da se brine stvarno o pravim interesima određenog habitata i da koristi određene pravne mehanizme kao što je, kažem, načelo pozornosti, odnosno ovo načelo opreznosti, da već unaprijed spriječimo, a ne samo liječimo, jer pravni poredak je uvijek okrenut kod nas naknada štete kad se dogodi, a ne spriječiti da se uopće ni ne dogodi, posebno kod upotreba nekih novih tehnologija. To su nekakvi principi koje smo mi počeli istraživati i otkrivati, a zašto sve to skupa ima veze sa inteligencijom, jer je pitanje koliko je čovjek inteligentan, pa da shvati što mu je bitno, koliko su životinje i koliko su bitne. I zadnju stvar, a mogu o tome pričati tri dana očito, kao i Sandra, jeste ono što se dogodilo u petak, i ne znam koji od vas to uopće čuo, a krasno se nadovezuje na ovu vašu priču, Njujorška deklaracija o svjesnosti životinja, 19.4.2024. Danas je utorak, u petak. Njujorška deklaracija o svjesnosti životinja, koji su potpisali trenutno javno 40, ali sve više i više znanstvenika koji se time bave. Možete i sami dati potpis, ne kao građani, ako ste znanstvenici koji ste relevantno bavite tim područjem, i kaže: koje životinje imaju kapacitet za svjesno iskustvo? Iako još uvijek postoji mnogo neizvjesnosti, postoje široko prihvaćena stajališta koja su se pojavila. Dopustite da vam pročitam, tri su. Prvo, postoji snažna znanstvena podrška za pripisivanje svjesnog iskustva drugim sisavcima i pticama. Drugo, empirijski dokazi ukazuju na barem realnu mogućnost svjesnog iskustva kod svih kralježnjaka, uključujući gmazove, vodozemce i ribe, te mnogih beskralježnjaka, uključujući barem, ali ne isključivo, glavonošce, rakove i insekte. I treće, kada već postoji znanstveno utvrđena, ovo što sam ranije pročitala, realna mogućnost svjesnog iskustva kod životinje, neodgovorno je ignorirati tu mogućnost pri odlukama koje utječu na tu životinju. Trebali bismo uzeti u obzir rizike za dobrobit i koristiti dokaze kako bismo informirali i tako na taj način formirali naše pravne, životne, političke i druge odgovore na rizike za sva ova svjesna živa bića. Evo, toliko. To bi trebalo biti uvod, a sad će se još pustiti na zemlju. Ja moram, ja mi taj zadatak teški, govoriti nakon profesorice Barić koja to je tako sjajno sve prikazala, i malo vas pustiti u realnost i zapravo shvatiti da to nije toliko lako i zapravo da mi, kao pravnici, počinjemo tek razmišljati na taj način. Krenula se od onog izraza antropocentrični pristup. Znači, mi imamo u samoj srži prava je ideja čovjek priroda, čovjek životinja, čovjek stvar, čovjek stroj, tehnologija, to nam je isto vrlo, vrlo važno i nekako uvijek si mislimo da smo mi, znači taj čovjek, taj koji sve to koristi i taj koji jedini ima tu inteligenciju. Mogli bismo mi to gledati u pogledu životinja, time ćemo se baviti, mogli bismo isto tako gledati iz druge perspektive razmišljajući o umjetnoj inteligenciji, ali uvijek smo se stavljali u sredinu i zapravo imat ćemo uvijek velikih prijepora i puno će se pobijati mnogo toga što si sada rekla u tom pogledu i teško će biti zamisliti taj prijelaz na jedan altruistični, na jedan biocentrični pristup. Ali treba pokušati, treba u pravnom smislu razmišljati što bi to značilo. Mi kad govorimo, evo ja govorim o životinjama, nećemo sad govoriti o onom aspektu, imamo mi brojne zakone i koji štite životinje, tom aspektu zlostavljanja itd. Nego ići ćemo direktno na nama omiljene životinje. Koje su to životinje? Kućni ljubimci. Sad mi s njima imamo, netko više, netko manje, vrlo, vrlo jaku poveznicu. Razmišljamo često puta, i tu je negdje bila moja poveznica kao profesor obiteljskog prava, početi razmišljati o tim pitanjima i otkrila sam da imate jako puno interesantne sudske prakse na temu.
kako nerijetko kažemo, pa naš kućni ljubimac je dio naše obitelji, on je naš član obitelji, je tako? Sad vidite kako već antropocentrično gledamo na naš interes, na našu privrženost, na našu potrebu da se vežemo za tu životinju. A ko su uopće kućni ljubimci? Jer tu se malo detaljnije bavimo i to su nam nekako, sad je ružno reći, najdraže životinje. Ali jesu, one s kojima smo mi kao ljudi stvorili jednu privrženost. Koja nota bene, da opet povežem se s jednim izrazom koji si često koristila, interes, dobrobit, interes, potreba, čija, naša u tom odnosu. Mi se osjećamo tako plemenito, jer u današnje doba razmišljamo puno tim nekim, naročito tim vrstama životinja, ali opet je to naša potreba, naša želja, stavljamo sebe u središte. I onda se postavilo pitanje, zapravo, što životinje osjećaju? Ja sam se bavila tim kućnim ljubimcima, ali prije sam trebala razlučiti tko su zapravo, koje su te kategorije. Imamo domaće životinje, imamo divlje životinje, imamo kućne ljubimce. U našem zakonodavstvu, kao ni u međunarodnom i europskom zakonodavstvu, vi nemate definiciju zapravo kućnih ljubimaca. Odnosno, to su sve životinje kojim čovjek zbog svojih potreba stvori emocionalnu jednu privrženost. Znači, nisu nužno domaće životinje. Najčešće kućni ljubimci koji imamo u Europi su pas, mačka, papiga, da, ptice, ribice i kornjače. Ima jako puno kornjača, ne znam koliko veliki broj milijuna, najviše ima mačaka, ja mislim. Uglavnom, poanta je u tome što se počelo razmišljati, i to je negdje 70-ih godina, nije slučaj, gdje ste spomenula znanstvenika Jamesa 70-ih godina, počelo se razmišljati o položaju životinja, počelo se spominjati pojam čustvo, znači sposobnost osjećaja, osjetiti neke potrebe, koje su te potrebe, što, je li to svijest? Kad vi govorite u biti o tom pojmu čustvenosti prirode neljudskih bića, to su neljudskih živućih bića, onda se postavlja pitanje kako možemo znati osjećaju li oni nešto, što osjećaju, na koji način, kako bismo u pravnom smislu definirali što je najbolje za tu određenu životinju, što znači ponašamo li se mi na način da respektiramo njihove potrebe ili ne, koje su te potrebe, kako kad oni ne mogu komunicirati svoju misao, kako kad oni nemaju razuma. I onda se postavlja pitanje što je razum, postavlja se pitanje što je inteligencija. Onda sam išla gledat kako bi malo za ovo predavanje, da malo to povežemo s pojmom inteligencije, pa sam isprintala definiciju iz Hrvatske enciklopedije koju vam naravno neću čitati, ima 3 stranica. Nismo ni sami na jasnom što je inteligencija, ne? Koje sve deklinacije, koje sve različite načine interpretacije inteligencije imamo. Apsolutno ne možemo to sročiti u nekoliko rečenica. Ali ako se vratimo na latinski korijente riječi, povežemo se sa latinskim glagolom intelegere, to znači razumjeti. I što znači razumjeti? Kako ćemo mi razumjeti što životinja, što to čustveno biće razumije. I to je jedno vrlo, vrlo interesantno pitanje koje stavlja u korelaciju inteligenciju i čustvo. I sada ne govorim to ja, to govore brojni akti, vrlo važni na našem kontinentu naročito. U prvom redu morali smo čekati zapravo sve do 2009. godine, kada je po prvi put u članak 13 ugovora o funkcioniranju Europske unije, koji nam je vrlo važan na razini Europske unije akt, spomenuta činjenica da su životinje čustvena bića i kao takvih treba ih tretirati. Nadalje, što se dogodilo? Vidite i sami, mi životinje gledamo objektivno, ne tretiramo sve na isti način, ne mislim u smislu poštovanja životinja, ponašanja prema njima, nego naše privrženosti u odnosu na njih, jer tamo se događa taj posebni skok gdje skoro imamo tu jednu humanu konotaciju
kućnih ljubimaca koji, ponavljam, nisu nužno domaće životinje, jer nemate nigdje definiciju tko su, koje su to životinje kućni ljubimci. Ali tu se pojavljuje jedna jako interesantna interakcija između društva u jednoj od svojih važnih zajednica, to je obiteljska zajednica, i samih životinja. Imate jako puno sudske prakse koja postavlja pitanje, na primjer, s kim će kućni ljubimac živjeti jednog dana kad se, na primjer, bračni drugovi razvedu ili partneri raziđu, kako ćemo tretirati kućnog ljubimca. I sad, ako je možda u našem pravnom sustavu to malo, malo se o tomu diskutira, iako ima jako puno takvih situacija, kad idete malo gledati različite države članice EU, vidjet ćete da mnoge zapravo imaju vrlo razvijenu sudsku praksu i jako se bave tim pitanjem. Ko će uzdržavati tu životinju, ko će se o njoj brinuti, kako će se ostvarivati susreti i druženja, s kojom će osobom ta životinja živjeti. Na što vas to asocira? Na djecu. Na djecu i nerijetko, s obzirom na to da nema te mogućnosti prepoznavanja što je taj razum, što je ta esencija te čustvenosti te životinje, tog kućnog ljubimca, sistemom koji onda je pokušaj, a i onda odbijeni pokušaj koji su išli često suci u različitim sustavima, je bio taj pokušat usporediti životinju koja s nama živi s djetetom. Ali taj pokušaj je propao, nije bio uspješan iz jednog osnovnog razloga, da gubimo opet onu nit, jer opet pokušavamo nešto privući u tu našu antropocentričnu viziju. Nešto pretvaramo u ono što bi moglo biti najsličije, sličnije, što bi moglo biti ranjiva jedna skupina koja nam je važna, kojoj smo jako vezani, privrženi, o kojoj moramo brinuti i mariti. Ali, apsolutno, ta analogija, rekli bismo mi u pravu, nije moguća, jer dva sustava koje uspoređujemo nemaju nikakvu poveznicu. I postavljamo si pitanje što je to što je u najboljem interesu te životinje, je li ono što mi zamišljamo upravo to što bi bilo za njega, za našu životinju najbolje. Ako otvorite brojne prakse Francuza, Francuzi su vrlo kreativni, Španjolci, nije slučaj, ono što si u prirodi rekla, da su oni jako reformirali svoja rješenja koja se tiču položaja životinja u obiteljima i u svakodnevnom životu i u društvu. Nizozemci, Belgijanci, Njemci, jako veliki broj pravnih sustava mijenja svoje građanske zakonike, jer ja se tu obraćam kao neko ko u širem smislu se bavi privatnim pravom, gdje se zapravo, da se opet nadovežem na Sanju, pokušava odmaknuti od ideje da su životinje stvari. Ali ako bismo mi sad morali dati nam čisto ovako lapidarni odgovor, da kad biste vi mene sada pitali, u našem pravnom sustavu životinje su stvari. U brojnim sustavima se to počelo upravo zbog te ideje čustvenosti, zbog te ideje te inteligencije, te emocije, razuma, ima, nema, što osjeća, znači ta svijest. Tako, ne znamo ni kako to zapravo definirati, upravo zbog toga ne možemo usporediti životinju, živo neljudsko biće, s jednom, sa stvarima, drugim stvarima koji nemaju, koje nisu žive stvari. I zato u brojnim sustavima se napušta ideja i stvara se jedna nova koncepcija uređenja odnosa s životinjama, ali, kao često biva, taj proces nije tako jednostavan. Mi smo krenuli puni entuzijazmu sve to i moramo se tek početi postavljati pitanja kako bismo mogli odgovoriti u pravnom smislu na neka rješenja. I ti sustavi koji su rekli, dobro, maknut ćemo životinje, jer tu, kada govorimo o nekim konkretnim koracima koji su se možda dogodili u prirodi, oni su se dogodili u životinjskom svijetu više nego u, ako ćemo sad, možemo govoriti o prirodi, generalno ti si govorila planine, potok, rijeka, možemo govoriti o biljkama.
ali recimo da neki pomak se dogodio prvenstveno kod životinje, ali opet iz razloga što smo mi vezani za te životinje u prvom redu. Promijenili su malo tu paradigmu, izvukli su životinje iz te koncepcije stvari, ali nisu definirali što bi životinje bile. I najčešće upravo izlaze iz tog empasa, iz tog problema, na način da definiraju da su to ne stvari, ali što su? Približavaju li se oni nama, je li to neka treća kategorija, neki tercium genus, kako mi to volimo reći u pravu, ili što su? Činjenica je da se intenzivno počinje razmišljati o tim stvarima. Brojni sustavi u proteklih 10-15 godina samo u Europi, a shvatili ste da smo mi u tom pogledu možda najkrući kontinent što se tiče načina kako pravno promišljamo i kako se ne možemo napustiti tu antropocentričnu viziju koju imamo, koju manifestiramo na sve. Mislim, svugdje u središtu te pozornosti. Suci su pokušali onda taj put prepoznavanja najboljeg interesa životinja koji s nama žive, čitaj kućnih ljubimaca, tako da su ih pokušali poistovjetiti s djecom i probati, samo što postoji jedan osnovni problem, taj da ne postoji mogućnost komunikacije, odnosno da je pogrešan put te humanizacije jedne vrste koja je živuće biće ili nije ljudsko i koja nas vodi na krivi put. To ne tvrdim ja, nego to je dokazano u svojoj toj sudskoj praksi koja zapravo na kraju i malo okrenula korak nazad i shvatila da to zapravo nije put kojim može ići. Jer se onda postavlja pitanje kako ćemo prepoznati što rješavamo, naše potrebe, koje su te situacije. Hoće li biti životinji bolje sa mnom, jer sam to ja, jer je njoj u toj životinji to bolje, ili zato jer ja imam tu potrebu. I nikako ne možemo se izvući iz te ideje u kojoj smo zarobljeni naših potreba i naše želje da u biti nekako atrakcijom povučemo i humaniziramo i odnosno pretvorimo i dajemo neka obilježja humanoga i onome što tako nije, a to je pogrešno jer nećemo nikad uspjeti biti i napraviti taj korak ako budemo tako nastavili razmišljati, a to mi pokušavamo ne činiti gledajući to s te perspektive koja nije in se per se, znači potrebe, želje, interesi koji su specifični tim drugim živućim bićima, potrebe koje ne nužno moraju podudarati s nama, koje mogu biti i suprotne našim potrebama. Evo, toliko da vas malo prizemljim i da zapravo vam kažem da kad mislimo da smo napravili, učinili smo puno koraka unaprijed, ali zapravo moramo kazati da u Europi smo još dosta daleko. I samo da, ako mogu reći nešto što si rekla na kraju, jer tu se onda sve to i povezuje s pravom djecom, s djecom, s ljudskim bićima, s djecom, kad si rekla pravo na prirodu budućih generacija, tu se isto postavlja jedno pitanje dosta složeno, ko zagovara pitanja potrebe budućih generacija, kako će biti stanje u tim budućim generacijama, što, koja budućnost, ona koju mi humano razmišljamo ili ona koja bi pripadala prirodi kao tako. Evo, toliko od nas. Hvala. Ja ću sad samo ubaciti par komentara kao biolog ovdje, možda da, ne znam, pomognem prosvjetliti ovo pitanje što su životinje. Možda da to probamo pogledati sa stajališta nas biologa. Mi smo životinje, mi smo samo jedna vrsta životinja, nismo ništa posebni ni drugačiji od drugih životinja, čak smo možda malo manje uspješni u tom svom životu od ostalih vrsta, jer ako sad tu stvar odvedemo do nekakvih krajnjih razmišljanja, znači u biologiji je dosta razvijen jedan koncept sebičnog gena, znači teorija sebičnog gena u kojem u biti sva naša tijela, sva naša tjelesna pojavnost ovdje, bilo kojeg oblika života, životinja, biljaka, gljiva,
bakterija, virusa, bilo čega, u biti samo služi prenošenju gena u sljedeću generaciju. Cijelo naše tijelo, sva naša pojavnost, sve što metabolizam, sve što radimo, u biti prkosimo zakonima fizike. Život je definiran kao smanjenje entropije. Entropija cijelog svijeta želi rasti, energija se rasipa, a mi ju pokušavamo prikupiti i trošimo ju na uređenje nekog sustava umjesto da entropija samo raste kao u ostatku. To je život s jedne strane, a život s druge strane po toj teoriji sebičnog gena služi isključivo prenosu gena u sljedeću generaciju. I kad vidite što mi sve moramo napraviti da bismo mi prenijeli gen u sljedeću generaciju, koliko to košta, koliko to traje, koliko je to komplicirano, onda smo možda mi puno manje uspješne životinje od nekih drugih životinja poput, ne znam, buha, uši, ne znam, skakavaca, bakterija, virusa koji zapravo niti nemaju svoje tijelo, samo se instaliraju i krenu koristiti tijelo domadara. Dakle, mi smo samo jedne životinje i taj cijeli egocentrični način na koji čovjek gleda svijet, posebno kad smo ga malo stavili u kontekst prava, jasno, pravo je ovdje da bi reguliralo naše međusobne odnose i služi čovjeku i ljudskoj zajednici, ali mi se puno više sviđa ovaj koncept koji je predstavljala profesorica Barić, odnosno to davanje dijelovima prirode prava, to je nekako, ne znam kako se to kaže, pravne osobnosti, elemenata pravne osobnosti. Barem elemenata pravne osobnosti. Puno nam je to biolozima lakše shvatljivo nego ovo traženje humanog u životinjama. Dakle, u biljkama ih niti ne tražimo, u bakterijama isto tako, ali ne znam zašto bakterije koje žive oko nas ne bi imale jednako pravo biti i postojati kao što mi imamo pravo biti i postojati. Tako da to je, biolozima je drago da se sve ovo događa, a posebno je super kad se pokušamo odmaknuti od tog antropocentričnog pogleda i traženja sličnosti s nama u biti. Mogu? Da. Znači, mi smo puno tema otvorili, a zapravo je poanta naš konkretan problem. Neko se razvodi, kome će biti životinja, šta je bolje, da li životinja s ovom, s onim, znači konkretan problem koji treba riješiti i zbog toga ide ova koncepcija. Ovaj drugi problem koji smo opet krenuli od sebe, ajme, zagađenje, propada planeta, je, da, nije, pustimo sad to sve skupa, kako ju zaštititi, jel? Kad mi krećemo s time, tužim jedan drugoga, ništa. Mi smo opet iz sebičnog načina, nije važno koji je motiv, ali idemo u pravom pravcu. Najbolje je zaštititi ako tome damo pravnu osobnost, ali zašto? Ne zato što mi tu fantaziramo duhovno nešto, to je sljedeća priča, koliko pravo može imati povratno odgojnu ulogu i odgojnu funkciju na društvo, jel? Može imati i ima često, zato imamo čitav niz drugih antidiskriminacijskih zakona koji kaže zabranjena je rasna diskriminacija, nacionalna, vjerska, svaka diskriminacija, pa makar ljudi u to ne vjeruju, ali kad dugo postoji zakon, počneš se po tome ponašati, znači odgojna funkcija prava, jel? E sad, kad mi pokrećemo tu paradigmu i kažemo štitimo pojedina područja prirode, nećemo biti nacionalni park, nego će imati svoje elemente osobnosti, mi ćemo s time generacijski ljude naučiti kako se s time funkcionira, ali vrlo praktično, umjesto dosadašnjih javnih ustanova koje imaju sve probleme, koje imaju sve javne ustanove u Republici Hrvatskoj, od imenovanja, koje je na čelu javne ustanove, kako se financira, neće biti do korupcije i svemu, znate, jel? Javna ustanova. E, ali ako to više nije javna ustanova koja o tome skrbi, nego je to područje koje ima nekoliko skrbnika koje imaju, e sad pitanje odakle, jel to je u drugim državama jasno, jer postoje ti urođenički narodi koji imaju intrinzičnu motivaciju i intrinzično znanje o prirodi, jel, i koje to stvarno žele, ali stvoriti tako jedno tijelo sa nadzornim funkcijama koje onda, naš zakon je dobar, ali mi fali taj, što sam vam rekla prije, načelo opreznosti, da se sve potencijalno zaustavi jer može naštetiti tom okolišu, što ne znači zaustavljanje gospodarskog i ostalog rasta, ali da li gospodarski rast mora ići pod cijenu sve ono što smo do sada znali jer je brzo, jeftino i poznato, ili, a to je sadržano u koncepciji prava prirode, ili gospodarski rast treba ići pomalo, uzmimo sve u obzir, ne trebamo tako naglo rasti. Nije sve brutalni društveni proizvod i sve ono kako se danas regulira. I to je taj moral i racio koji u tome sadržan, ali koji se čisto praktično razvija, da će koncepcija načela opreznosti i druga koncepcija međugeneracijske štete. Ne moram dokazivati šteti osobi A, B i C, nego bit će šteta za budućnost i za neke druge ljude, ali sve sam to zapravo samo da malo stavimo
ovo što ste rekli, zašto ne bakterije i sve skupa, taj koncept koji u Europi sada se počeo, iako je svijet onaj One Health koji smo čuli, One Health, jedno zdravlje. Ali to zapravo prolazi od trke zbog COVID-a i ostalog. Shvatili smo, jasno, shvatili smo da se ti bakterice, virusi razvijaju, i da sad zdravlje više nije medicina, zdravstvena zaštita i ne samo vitamini, nego poznavati viruse i bakterije, odnosno cijela ravnoteža u ekosustavu. I sada kroz taj koncept One Health ide se prema ideji ravnoteže, ali što to znači, znanstvenici drugi, ali što to u pravu konkretno znači? Još ništa. Znači, još ništa, nema pravo odgovor. Pravo ima odgovor, ono što smo rekli, presuda iz 9.4. Tuži Švicarsku zato što Švicarska nije uvela mjeru o smanjenju stakleničkih plinova. A to što Kina i Indija proizvode najviše stakleničkih plinova, juhu, možemo tužiti Švicarsku, jel? Ili bilo koju drugu državu Europske unije, odnosno Vijeće Europe. Mi nismo ti koji to radimo više. Mi smo bogati, mi imamo nuklearke, vodik, ovo ono. Mi, ako želimo, pardon, brinuti se o svom okolišu, ajmo se brinuti onome što stvarno spada u područje naše osobne odgovornosti. A to je naš Kvarner, to je naš Učka, to je naš Krka, to je naš... Tu nešto napravimo. A da li to što radimo kroz nacionalne parkove je dovoljno? Ja smatram da nije i da imamo puno boljih modela, ne zato što trebamo imati urođenike, nego pravnih elemenata koje bi u posljedici pružilo bolju zaštitu. Samo to, ali još ćemo na tome raditi. Ma evo, komentar u formi pitanja možda preširokog. Puno vam hvala na otvaranju ove teme, izuzetno je zanimljiva, povezana, jer čini se stvarno da je potrebno mijenjati paradigme u cijelom segmentu prava. Mene zapravo intrigira vaše razmišljanje o tome u kom smjeru uopće može ići pravo, a da bi zadovoljilo ono što danas mislimo da trebamo učiniti za planetu Zemlju. Zašto to govorim? Zapravo potaknuta ovim brojnim primjerima koje ste naveli, ali i osobnim iskustvom doživljaja Južne i Srednje Amerike, gdje je Pačamama vrhovno bogatstvo, odnosno osoba koju štuju. I to je osoba koju oni doživljavaju kao svjesno biće. Dakle, vi ste ovdje problematizirali svjesnost, jer znači već pokušavamo kategorizirati koga bismo štitili, koga ne bismo i tako. Međutim, za njih je Pačamama, sve što su oni svi pokršteni, digresije, oni pod križeve, kršćanske križeve, donose darove Pačamami. Dakle, samo su transformirali ono svoje vjerovanje i to je, Pačamama je za njih, dakle, majka zemlja, je za njih svjesno biće i vrhovno, kažem, ne dijele živi i neživi svijet. Upravo to, da. O tome i ovim primjerima, sad je moje pitanje, u kom smjeru se uopće pravo može razvijati, a da nismo licemjerni da kažemo zašto bi bila važnija hobotnica nego mrav ili zašto bi bio važniji pas nego hobotnica ili zašto bi bila važnija Amazona nego Riječina ili Grobničko polje važnije nego ovaj komad zemlje na kojem je ova zgrada. Kako ćemo to razlučiti, dijelove koje smo već u potpunosti uništili, koji služe nam i podupiru naš život i razvoj, od onoga što je još netaknuto, pa ćemo sad reći to ćemo štititi, a ovo ćemo zaboraviti. Evo, samo u tom segmentu, da li razmišljate kako se to pa, prvo je osnovno što treba reći, suprotno svemu što mi pokušavamo kad govorimo, pravo nije Biblija, amen. Pravo je oruđe i koje kao takvo realno je. Puška. Znači, puška. Znači, mi možemo mijenjati stanje svijesti, religiju, vjeru i tako dalje, ali kad govorimo o pravu, onda razmišljamo kao o čekiću, najobičnijem alatu, koje realno djeluje u ovom svijetu. Mogu ja fantazirati, možemo mi fantazirati u cijelom svijetu, ali mi smo tu, jel? U Rijeci, u datosti, u životu, u Hrvatskoj. Jedino što mi realno možemo jeste nešto napraviti u gradu, u županiji ili u Republici Hrvatskoj.
gledajući šta mi u Republici Hrvatskoj možemo, ja sam vam prikazala sve različite primjere koje postoje vani i vidjeti da li nešto od tih primjera, a ja smatram da da, bi Hrvatskoj realno i konkretno pomoglo. To ne odgovara na pitanje šta s ovime, jer gledajte, radimo, napredujemo, sve razumijemo, ali tu smo gdje smo, jel? Tu smo. I sad ako smo tu i ako želimo zaštititi Učku, Supove, ovo, ono, lijevo, desno, u odnosu na zaštitu koju sad imamo, koja je dosta dobra pravna, ali fale još neki elementi koji bi mogli, a u okviru Europske unije mi imamo tu slobodu kao države članice na temelju članaka i koje si ti spominjala i specijalno tog 191 koji baš se odnosi na zaštitu okoliša, gdje se kaže, imam ga tu, neću ga čitat, da države imaju pravo unijeti koje god hoće mjere, baš nas briga što rade drugdje u Europskoj uniji, mi, ako mi želimo svoj otočić, korak, šta god sada, u ovom trenutku, šta god je bilo do sada zaštitit, imamo prostora za bolje. A kako za bolje, pokazala sam modele kako bi mogli, razmišljajući na jednu drugu paradigmu, nešto izmijeniti, nešto uvesti, čini mi se praktično pružiti bolju zaštitu. Šire od toga, već na Europsku uniju imamo utjecaj kakav imamo, slab ili nikakav, možemo se baviti udrugama, zagovaranjima, lijevo, desno, što će oni usvojiti, neće usvojiti, ne znamo. Samo sam pokazala što trenutno postoji, koga se može tužiti, što ovako fora zvuči, pravo na zaštitu od klimatskih promjena i štetnih posljedica, ali realno je sve ovo što je Marta upravo rekla. I zato kažem, nije pravo nova religija, nego samo alat, a da bi mi možda izmijenili alat što mi zapravo pokušavamo zagovarati, moramo srušiti onu paradigmu izma koja je kod nas da samo štitimo okoliš. Ne, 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 mi možemo štititi okoliš i na drugačiji način ako uzmemo nešto iz religija nekoga, jer mi nemamo autohtono stanovništvo, ili smo kad smo došli ko Hrvati potaracali stanovništvo kad smo došli u 7. 8. stoljeću, znači mi ne znam, nismo autohtoni, mi mislimo da smo mi tu autohtoni, šta znam ko je bio prije nas, mi nemamo tog nekoga koji ima tu neku pačamama religiju. Imamo one slavenske bogove, ali kog se to više sjeća, koji su bili i čemu služe i koji, znači mi nemamo toga, mi nemamo nikoga koji ovdje zagovara to prava, mi zagovaramo iz našeg načina razmišljanja. To može reći. Ovo pitanje je koliko je jače biocentrični način promatranja o pravu u zajednici, pravnoj zajednici, lokalno-evropski? Ja mislim da u Republici Hrvatskoj, osim našeg kolega koji je to otvorio u Osijeku s jednog drugog aspekta, jer on je i sa teološko, duhovno, filozofsko, bijetičkom, da smo mi jedini koji se time bavimo. Uopće propitujemo. Propitujemo i to sad nešto novo, da, vrlo pardon, jer postoje puno, puno različitih drugih sveučilišta u Europskoj uniji koji imaju prava životinja itd. itd. ali upravo pokazuju kako Novi Zeland, Latinska Amerika, Kanada je ispred Europske unije, jel? A od nas su potekli. Evo samo kolegica Nadija, pa ja nešto. Govorite, ko se konzultira inače u svijetu? Ko se pravo, recimo, konzultira? Evo, konkretno kod nas. Znači, mi sad govorimo o toj promjeni paradigme, pokazujući da nismo mi izmislili, nego da to postoji u vrlo respektabilnim zemljama kao što je Novi Zeland, koje, bez obzira na sve specifičnosti, i Kanada i Španjolska su respektabilne svjetske države, jel? Mi samo to s pravne strane prikazujemo. Kod nas još nismo krenuli s nikime konzultirati, jer sami premalo ono, gledamo gdje se pozicionirati, šta je realno, ne da se mi bavimo znanstvenim radom, je to nama lepo da se nam piše, nego da to ima nekog realnog smisla, jel? A koliko u tim državama se konzultira, apsolutno da, jer svaki od tih zakona, imamo premalo vremena, jel? Ali sve što sam ja navela prije je rezultat dugogodišnje borbe i grupa, i znanstvenika, i lokalnih naroda, u konačnici i političkih aktera. Jer je to često bilo desetljeća. Znači, odgovor je da. To ne znači da kod nas zakon o zaštiti prirode životinja imamo puno zakona i propisa, ali taj centralni zakon o zaštiti prirode, 250 članaka, to je ogroman zakon za hrvatske prilike, nije on loš. Ali se radi o načinu, da, ja sam ga uzela iz Bijeća do sada, kud si ga spomenula. Dobro, uglavnom, nije loš. Uglavnom, da, ima se s kim razgovarati, ne, nismo još.
da, čeka se Europska unija, ne imamo važnije stvari u državi i tako dalje, ali apsolutno i ima se s kim i nisu vrata zatvorena. I potrebno nego, je. I potrebno. Taj multidisciplinarni pristup je jedini put da se promišlja. One health pristup koji se čini puno prihvaćeniji u Europskoj uniji, jer kaže to je zdravlje kao premosnica između prirode i čovjeka. Jer kaže, ne možemo to kakva priroda, osobnost, ok, kužim, predaleko je, nismo mi ta plemena, sve mi jasno, ali zdravlje kao moj interes, odjednom moje zdravlje danas, svi smo svjesni, znači puno više od mene. Jel? I to je ta premosnica i kroz to ulazi onda i za one koji ne vjeruju, jer nema šta vjerovati, mi sad tu ne govorimo o duhovnim kategorijama, bez obzira što ko misli ili osjeća, nego, okej. Okay. Samo kratko, dosta smo govorili o zaštiti okoliša. Htjela bih samo naglasiti da zaštita okoliša i zaštita prirode nisu nikakvi projekti. Znači, zaštita okoliša je antropocentrički opet pojam koji kreće od toga da čovjek ima pravo na čistu okolinu u kojoj živi, čiste resurse kojima se služi, nezagađene, neonečišćene, dok je zaštita prirode zaštita elemenata prirode. I mi u EU, isto tako u Hrvatskoj, zapravo imamo možda jedan dobar alat ili barem osnovu dobrog alata, a to su Natura 2000 mreža i područja Nature 2000, koja su zapravo integrirana preko direktive, tzv. Habitatne direktive EU i u naše zakonodavstvo, koje zapravo gledaju cjelovite dijelove prirode, čitava staništa koja se štite s određenim ciljevima, dakle na papiru je to dosta dobro zamišljeno. Naša cijela županija je gotovo prekrivena mreža Natura 2000, dakle svi dijelovi prirode koji su na europskom nivou važni, bilo da kao staništa, bilo pojedinačne vrste koje su istaknute, se štite kroz mrežu Natura 2000, kroz područja u kojima su definirani ciljevi zaštite i u tim područjima se sve smije raditi što ne ugrožava te ciljeve zaštite, teoretski i na papiru. Sad, kako je to u naravi, možda baš nije toliko dobro, još uvijek nemamo dovoljno niti bazičnih podataka, evo kolega može uskočiti sa nekim saznanjima, nemamo dovoljno niti nemamo dovoljno znanja da znamo kakvo je stanje sad, nemamo dovoljno niti podataka da znamo planirati mjere kojima ćemo poboljšati stanje na tim područjima, nemamo dovoljno čvrste mehanizme kojima možemo osporiti neke zahvate u prirodi, zato što se ide samo na onu ocjenu potrebe, prihvatljivosti ili ne. Imamo taj problem. Ocjena utjecaja na okoliš. Da, ali prvi dio utjecaja je ta procjena da li je potrebna ili nije potrebna. I onda se tu već puno toga odbaci, a opet kod procjene utjecaja na okoliš investitor plaća studiju, tu su neki mehanizmi gdje se da poboljšati stvari, ali postoji možda jedan dobra evropska osnova za nešto što nije religijski vezano, ali zapravo gleda sustave kao cjelinu, cijela staništa. Jer vi se pokazujete direktivo, ovaj naš zakon o zaštitu prirode je donesen upravo da inkorporirate dvije, habitatnu i ovu drugu o zaštićenim pticama. Te dvije direktive su s našim zakonom prenesene. Da. Mislim, puno mi tu pravno tehnički detalja, nije važno, ali svakako to je, da. To je jedna dobra osnova koja zapravo promatra prirodu, baš dijelove prirode, definirani su ciljevi zaštite, što je važno sačuvati u toj prirodi i teoretski se sve može raditi što ne šteti tim ciljevima očuvanja. Možda je to nešto gdje možemo poboljšati malo na terenu stanje. Da, jer mi smo stvarno jako proširili. Cilje, mi postavljamo. Da, ali da. Mislim, mi smo jako proširili priču, ali ovo je vrlo konkretna stvar, jel? Šta su životinje, taj non-sentient being? Definitivno ima svjesnost, ali i šta? Ali nema feedbacka, to je problem. Svako ko ima domaću životinju kaže, vidim i znam što osjeća, osjećam šta osjeća, jel? Da, kada osjeća, jasno. Dakle, ne možemo kompatirati djete i... Nikako. Absolutno ne. Jer feedback nema kod životinja, kod djeteta ima. Pa ono čovjek kad ne želi, jer i nije nužno rečeno. I nije nužno rečeno da bi to bilo najbolje pitanje su životinje. Ne? Ali na taj način ne razmišljamo. Jer sve ide u tu atrakciju koju ja ne zagovaram, ali utvrđuje. To je tako i mislimo da smo to i naprijed. Kome će pitanje životinje? Kad se razdravimo muž i žena, djeca pripadaju kome, a mi. Ukoliko nije... Dobro, okej. Možemo tu biti. Knjižnica radi. Knjižnica radi. Ne, ali mislim... I uopće, šta je bolje za životinju? Šta je bolje za životinju? To je priča. Da li je uopće dobro za životinju da je kućni ljubimac? Apsolutno! Mogu biti simaški, ali mogu biti
Da, pa evo to sam baš pokušala naglasiti. Da, je dobro da to Mislim, jasno vam je da mi to možete ići potpuno pa da kažete ono, bože, to je potpuno su... Ma da, ali mi zapravo ne pričamo, nego pokušavamo one realne stvari koje su ovdje. Ljudi se razvode, životinje postoje, u zoološkom vrtu jesu, habitat je, ono. I samo pokazati da postoji drugi načini kako se to rješava. To će da se unijenom oni kaskaju. Ali bit ćete tako, ako ne znamo samo... Ono što se vidi, i na ovom području nije jedino područje, osim kad su u pitanju... Dobro, sad ne, ovo što sam se spremala reći možda nije točno. Možda nije točno, pa možda bolje kažem, ali ono što se vidi, da ti nekakvi indigenous narodi koji su postojali, da su možda zapravo bili civiliziraniji od nas, inteligentniji od nas, jer inteligencija znači snalaženje u svijetu u kojem živiš, održivi razvoj, ne uništiti okoliš. Oni se nikad izumrli jer su uništili svoj okoliš. Mi smo, civilizacija, došli i uništili urođenike razno razne. Što je to inteligencija? Jer to smo se zato spojili u ovom našem susretu danas pod festivalom znanosti inteligencija. Inteligencija brže, više, jače doći na mjesec? Ili inteligencija opstati kroz milenija što bi sve ove urođeničke civilizacije i životinje, jedna životinja sebe nije uništila, jel da? Mi smo uništili. Mi smo uništili. E to je ta priča, zato smo to se povezali. Kaže, sposobnost mišljenja koja omogućuje snalaženje u novim prilikama u kojima se ne koriste, nagonsko ponašanje, ni učenjem stečene navike, vještine i znanja. Pazite, niti nagonsko ponašanje, niti učenje. Kaže, spontano inteligencija snalaženja u ovom pristupu. E to je pitanje. Mi ne znam cijelo pravo promijeniti, ali kad pravo stane i razmisli, jer nama pravo služi da reguliramo tržišnu utakmicu, da bolje zarađujemo, jer to čini inteligenciju ljudske vrste koja, ako ste slušali, koja Rada Korlića, mislim, znate, ili je inteligencija nešto što možemo naučiti od Tahoa, od Inua, od ovih koji još postoje i koji su ipak reflektirani u pravni poredak zapadne civilizacije. Novi Zeland, Kanada, kažem, ne neka bezvezna zemlja, Španjolska, ako već nismo zadovoljni s Bolivijom, Ekvadorom i Kolumbijom, i Indija isto zaštitila Jamunu i Brahmaputru. Ne, Ganges. Ganges i Jamunu. Ali dobro, sad ne moram uvijek Indiju uzimati za primjer. Da, čisto inteligencija je bila poveznica. Ne da mi davimo sa time, ali šta je inteligentnost? I tu ne treba zanemariti tu odgojnu funkciju koje pravo ima. Čak i ako ne uspijemo zaštititi svaku pojedinu stvar, ali inače smo samo sloboda tržišta, sloboda kretanja robe i kapitala, sloboda rasta BDP-a, sloboda svega onoga oko nas. Da znamo. Hvala. Hvala vam. I ako dodamo slovo A ispred intelligence. Spominjali, mi smo kasnije došli, da? Imate sveučilišne profesore, znači mi se ne gasimo, 45 minuta minimalno svaka, a onda tako dva puta, tri puta. To je normalno, to mi ne možemo ni o čemu pričati, ne. Ali ovo samo što je rekao umjetna inteligencija, znači mi tu nešto fantaziramo, ali u konačnici kad dođe neka nova pojava, ti moraš imati pravu, nekakvu paradigmu, spoznajnu, načelo kojem ćeš regulirati novu pojavu. Za umjetnu inteligenciju je ovo paradigma, jer je to usporedba. Životinja, dijete, ovo, šta, gdje? Znači, nije ovo bez veze. Mi ćemo sutra razmišljati, jel onaj, kako zove, Data iz zvezdanih staza, jel osjeća, ne osjeća. Bio onaj cijeli proces, ona epizoda o njemu, kad su mu sudili, da li ima ili nema. Mislim, tu je. Mislim, tu je. Ali kažem, to će neko trebati riješiti. Ne na temelju čini mi se, nego paradigme. Ruth Bader Ginsburg, otkud je smislila prava žena i ravnopravnost. Paradigme moraš proučavati prije da bi imao rješenje kad ti se javi problem, kao načelo. Pa da je artificial intelligence, u stvari intelligence. Ono A, artificial, znači samo skolektirano iz raznih TikTokova, iz raznih enciklopedija. Super, i onda vidimo da je to drugačije. Različito od inteligencije. Kao razum, intelekt, kao racio, ali ne kao čustveno biće koje ima emociju. Ja sam neke stvari više ne prevodim, nemam vremena. Uzmem engleski tekst, ChatGPT, hrvatski prijevod. To mi je najbrže, najlakše mi je da ne moram prevoditi.
Ja i dan danas, ja sam danas, kad sam to radila, molim te, možeš li mi? Što pišem ChatGPT-u, molim te? On mi odgovori na ovo, ja piše hvala. Mislim, kud je klinac, pa ne dopisuješ se s osobom. Okej, ali čustvena priroda je ovo što je Sandra govorila. Mi životinjama opet nešto dajemo, ne u odnosu na dijete, ali nešto između, jer to čudo nešto osjeća, ta životinja je tako. A ta umjetna inteligencija nema čustvenu prirodu, znači nije to baza inteligencije, nego rad, razumijete, znači mi moramo imati pojmove i koncepte, da, ne razmišljajući da ću se otet kontroli, ali ja ne mogu ne napisati molim te na početku, ne pišem prevedi mi ovo, možeš li mi molim te prevesti. A već to koristim mjesec dana, dva, tri, ne znam koliko, ja svaki put napišem molim te i svaki put hvala. Ali bez razloga, naprosto normalno kad pišem s čovjekom koji meni se obraća, e, nema problema, bilo mi je zadovoljstvo, ja imam dojam kao da pričam sa čovjekom. Hvala, još jedno. A ne 6 minuta.